Dobar dan. Danas ćemo imati jednu vježbu, dakle ponavljanje onoga što smo radili dok nije bilo COVID-19. Dakle, upoznat ćemo se, malo ćemo ponoviti o hardveru, odnosno o Siemensovom PLC-u tipa S7200. Dakle, ovdje su nekakve njegove komponente koje se obično kad se kupuje se u kompletu. Dakle, sam komplet se sastoji od samog procesora, odnosno PLC-a Siemens S7200, HMI panela, dakle za vizualizaciju, odnosno komunikacijskog kabela, i imaju još ovi za priključak na simulaciju ulaza i simulaciju rada. Ovdje je nekakva cijena tog kompleta na internetu, vidite, 934 dolara, naravno to nam sad nije bitno. Pa ćemo to malo preskočiti. Evo ga, dakle naš PLC S7200, to mu je oznaka. On ima CPU, dakle AC-DC relay, što znači da mu je ulaz, odnosno napajanje izmjenično, istosmjerni izlaz i relay. Ovdje su mu digitalni ulazi, to smo preskočili, digital input, 8 komada i 6 digitalnih izlaza, koji mogu imati napone, evo pogledajte, 30 V istosmjerno do 250 izmjenično i 2 ampera izlaza. Također postoje dva analogna ulaza od 0 do 10 V istosmjerno, dakle nešto slično imamo i mi u laboratoriju, s tim da imamo još i analogne izlaze. Ovdje je tablični prikaz ove vrste PLC-a, dakle što on sve ima i njegove nekakve karakteristike. Ovo je prikaz prednje ploče, pogledajte sada, imate ono što ste vi isto kad ste otvorili, spajali, dakle napajanje može biti 120 ili 200, do 240 V izmjenično. Ovdje on na sebi, dakle, daje izlaz 24 V istosmjerno. Taj izlaz se može spojiti recimo na ove ulaze i tako dalje, na nekakve sklopke. Dakle, može poslužiti kao pomoćni izvod. A ovdje je 8 komada digitalnih ulaza. Dakle, ono što se mora zajednički spojiti na ulaze jeste ova masa M, kao i ovdje, na analogne ulaze. Analogni ulazi obično služe da daju napon od 0 do 10 V istosmjerno. Dakle, to bi mu bila, ajmo reći, prednja ploča sa ulazima. Imamo još ovdje utor za memorijsku karticu, gdje se mogu, dakle, pohranjivati programi, podaci za njega. Ovo smo sve odradili na onim vježbama dok nismo prekinuli fizičku nastavu. Ovdje, dakle, donja strana PLC-a, 6 izlaza ima, našu laboratoriju ima i više. Ovo su na izlazu relejići, dakle mali relejići koji će dati određenu struju na izlazu. Da bi oni dali struju, dakle ovdje se mora dovesti plus napona i ovdje. I ovo što sad se pokazuje, profine, dakle komunikacijsko sučelje, odnosno priključak za komunikacijski kabel, LAN, odnosno Ethernet ili Profinet.
Dakle, ovo je sad prednja strana PLC-a, dakle ima PLC, ima određene lampice. Prva stvar PLC lampice koje pokazuju da li radi, da li je greška ili da li se zahtjeva održavanje. Drugi što red lampica jeste ulazni indikatori. Dakle, ako na ulaz dođe 24 V istosmjerno, tu će zasvijetliti određena lampica. Izlazni indikatori su ovdje, također ledice koje će zasvijetliti ako se izlaz aktivira, odnosno upali, ako mu se da 24 V na izlaz. I komunikacijski status, da li je povezano i da li RX ili TX receive and transmit, dakle prima ili daje određene ili šalje određene podatke. Evo, to bi bilo onako, recimo ukratko, malo ponavljanje o ovome PLC-u. Još, evo, samo, znači, ovo smo već ponovili, napajanje i onda je plus minus 24 V. Dakle, toliko o onome, to smo već odradili na ovim vježbama dok smo bili skupa u laboratoriju, pa evo, malo pogledajte da se čisto podsjetite.